humanitarno pravo i također rečenica koja je tražila bezuvjetno puštanje talaca. To sve nije bilo sadržano u nacrtu rezolucije koji se htio dopuniti takozvanim kanadskim amandmanom, nažalost ipak za njega nije bila većina, tako da je Hrvatska ostala pri svom stajalištu i mi smo se priklonili, nismo prihvatili tu rezoluciju, jako je prošla, vidjeli ste sad 120 glasova. Trenutno je u pripremi jedna nova rezolucija, 10 nestalnih članica Vijeća sigurnosti, koja upravo će adresirati i humanitarnu situaciju u pojasu Gaze i naravno usvojiti pravno obvezujuću rezoluciju koja bi upravo obuhvaćala i teroristički napad Hamasa, pravo države na samoobranu, zahtijevala bi također i bezuvjetno puštanje talaca, ali isto tako tražila humanitarne koridore, humanitarne stanke i pružanje i omogućavanje žurne humanitarne pomoći i odlučnu zaštitu civila u Gazi te poštivanje međunarodnog humanitarnog prava. Ako zapravo učinio štetu Hrvatima, a pa zapravo cijelo Bosni i Hercegovini, onda je to sigurno predsjednik države Milanović. Prenijeli su mi da je imao predavanje na Riječkom sveučilištu i da je kazao da je bio predsjednik stranke, da je bio i predsjednik vlade i da je izišao nakon toga, vjerojatno zbog velikog stresa, polunormala, a onda se pitam isto kako će izići nakon ovog petogodišnjeg mandata kao predsjednika države. Evo ukratko toliko i ja sam otvoren za vaše pitanje. Hvala. Su zbrinuti. Mi imamo, nažalost, to još moram potvrditi, navodno da je jedna osoba poginula, ali to moramo još utvrditi. Jedan hrvatski državljanin? Da. U Gazi? Da. Ali to, kažem, još moramo potvrditi. To se mora potvrditi. Vidim da se to isto širi u medijskom prostoru. Dok nisam ja vidio, nisam bio svjestan, možda je to bio neki nespretni trenutak, ali u principu mi smo kao kolegice i kolege, svi ministri, mi se uvijek srdačno pozdravimo. Tako da, ako je to nekome zasmetalo ili ako je netko našao nešto loše u tome, onda isprika tome ako je nešto loše. Ali doista, ja sam došao, budući da je zrakoplov nešto malo kasnio, kolega Schallenberg i ja smo malo kasnili, pa nismo došli na onaj sami početak tog našeg susreta, nego smo se tek uspjeli vidjeti s ministrima na ovoj family foto, pa tako da smo se, mi se uvijek srdačno pozdravimo sa svima. Jer ja... Malo ste iznenadili, ministrice. Molim? Malo ste iznenadili. Ne, ja uopće nisam, vjerujte mi, mi smo kasnije nastavili razgovarati, ne, to je, ja ne znam kako je to netko snimio, ja doista nisam bio svjestan toga. Mi se uvijek vrlo srdačno pozdravimo, mislim ne samo sa ministrom Berbog, nego sa svima, i se u vijeću za vanjske poslove sjedimo, mi smo susjedi jedno do drugog, ali to je bio jedna jako dobra konferencija jučer u Berlinu, koja se bavila temom institucionalnih reformi i temom proširenja za Europsku uniju 21. stoljeća, tako da mislim da je to zapravo treba fokusa, ovo je ljudsko koje je možda ispalo nespretno, mislim da to sad može biti dominantno. Nije vam ništa zamjerio. Tko? Ministrica. Ne, pa mi smo, kada, tada, a ne znam u čemu je bio problem, doista mislim. Ja dok nisam to vidio, nisam bio svjestan, mi smo se srdačno pozdravili. Kao da se pozdravim sa svima drugima i kao što se drugi pozdravio sa svim, sa mnom. Isto tako i u vijeću u Briselu, u Luksemburgu, prema tome nisam ja tu vidio ništa skoro. Tomislav Bošnjak brine o njima. Od 23, njih su 22, jedna je gospođa ipak odustala od dolaska i oni će biti u rašto vrijeme i rašti način biti repatrirani u Republiku Hrvatsku. Kada dolaze prvi?
pa neki dolaze i danas, neki sutra, ovisi kada će i koje će letove za koje su zainteresirani. Znači, prva skupina već danas, koliko broj ljudi se radi? Ja ne mogu točno znati, ali ono što je zapravo sigurno da smo mi, evo vidite, isto tako je bilo pitanje predsjednik Milanović, što misli su na tome? On je to jednostavno ne podaštavao na način da je rekao da je to tehničko pitanje. Ne, to je bilo diplomatsko pitanje u koje se možda i on sam morao uključiti, ali nije se uključio. Prema tome, ovaj složeni, to nije bilo samo otvoriti granicu pa izvolite poslati auto pa dovedete ih. U evakuaciju ovih hrvatskih državljana bile su uključene izraelske vlasti, nisam ja također u Izraelu molio ministra Kojena, bile su uključene i egipatske vlasti, a posredovale su i katarske vlasti. I naravno uz našu aktivnu diplomaciju, kako u Tel Aviv, tako i u Katru, tako i u Kairu, mi smo uspjeli ove naše državljane evakuirati, a sada još i repatrirati. Na tome to vidite, mislim, kako se predsjednik Milanović postavlja prema nekom problemu. I kada govori o rezoluciji koju on on bi je prihvatio, vjerojatno budući da je Ruska Federacija prihvatila tu rezoluciju, ali da je on znao da se radi na tome. Prema tome, kada govori o tome zašto nije bio uključen ili da je prekršen Ustav, ne. Ustav nije tu prekršen. Vanjsku politiku vodi vlada. Za konsultacije ne postoji nekakav mehanizam koji bi tražio, molim vas, što vi kažete, gospodine predsjedniče. On je saveznik Američke država, danas je upravo državni tajnik Blinken u Jeruzalemu, a sutra će također i on biti isto na jednom širem sastanku u Jordanu sa drugim članicama arapskim zemljama kako bi se dogovorili o daljnim koracima prema deeskalaciji sukoba. Jordan ima veliki ugled u arapskom svijetu i naravno ulaže iznimne napore kroz pregovore i multilateralno za deeskalaciju. Mi smo se ponijeli principijelno, dakle mi smo Francuska je isto članica Europske unije, ali Francuska ima svoje unutar političke razloge, sigurno zašto je to učinila. Vi me pitate zašto je se recimo, zašto me ne pita, znači onda je trebalo biti na strani istoriji Ruske Federacije. Mi ovdje ne vidimo situaciju u Ukrajini i rusku agresiju. Vi mi govorite o nekoliko zemalja koje su se priključile europskih, a imate 45 suzdržanih. Dakle, većina europskih zemalja, zajedno i sa Hrvatskom i ove koje su, znači, i Austrijom, Mađarskom i Češkom, kako god, zapravo nisu prihvatile ovu da, ali Hrvatska nije bila niti suzdržana, a Francuska je jasno izrazila isti stav prema Hamasu kao i Hrvatska, ali sa jedno, kažem, prioritet je dala prekidu vatre i stradavanju civila. Koliko je nama to u fokusu, stradavanje civila, koliko zaustavljanje širenja problema na Hrvatsku i mi smo samo od početka tražili deeskalaciju. Pa to je bio naš narativ od početka. I to stoji u zaključcima Europskog vijeća, ponavljam vam, i to stoji u zaključcima Europskog parlamenta.